4 je problem čakva. Čast mi je danas da smo vam predstavili opremu koju smo razvili, iskustvo koje smo stekli u rudarstvu, koje nemamo nažalost u Hrvatskoj, to smo morali sve van granica Hrvatske skupljati i učiti se. Ova oprema koju smo napravili i predstavili je stvarno jedinstvena u svijetu i znatno smo ubrzali posao rudarstva u zemljama koje ima rudna bogatstva. Mi smo imali sreću da su nas prepoznali rudnici platine, najveći proizvođač Anglo-American, koji je nam pomogao i sufinancirao razvoj ove flote strojeva koju smo aplicirali u njihovim rudnicima. I ostali rudnici, konkretno sa cinka i tako dalje, su zainteresirani takvu flotu i misle da ne bi uopće mogli po ovim cijenama raditi rudarenje da ne upotrebljavaju takvu flotu. Ja mislim da nam je to još jedan vrlo interesantan, vrlo dobar svjetski proizvod koji će opet čuvati ljudske živote u posebno teškim uvjetima i ponosan sam da je prihvaćena od svjetskog tržišta od onih koji to trebaju.